Pozdrav kripto Lovers i dobrodošli na kanal Šuleta. Za početak, ako vam se sviđa moj rad, bacite koji like i pretplatite se na kanal. Thanks! Pozdrav svima i dobrodošli na kanal. Danas je konačno počela distribucija Crypto unity Kat tokena. O tom projektu snimio sam nekoliko videa kad ne možete preuzeti i dodati ih na BNB Binance Smart Chain mrežu. Obzirom da kanal prati dosta početnika, mišljena sam da će ovaj video nekom biti od pomoći. U prošlom videu mogli ste vidjeti otprilike kako će izgledati Crypto Unity app, aplikacija, mobilna aplikacija. Tko nije pogledao video, stavio sam link gore desno pa ga može pogledati. Evo, svi koji su sudjelovali u svjetskoj pretprodaji katv tokena, završena je distribucija. Ovako izgleda mail koji ste danas dobili. Znači, bitno je da ste naveli, bitno je da ste stavili svoj, povezali svoj metamask ili neki drugi novčanik sa CryptoUnity stranicom. Ovdje je adresa kat tokena, znači nju ljepimo, birate Binance Smart Chain mrežu, odlazite dolje, import tokens ili dodaj tokene, tu ljepite tu ugovor na adresu, automatski vam se pojavljuje simbol tokena i zatim odlazite na Red Custom Token. Ovo je samo jedan od novčanika gdje sam uzao 62 62.478. Moram preuzeti također kato tokene na još jedan novčanik. Evo ovdje još jednom postupak kontrakt adrese znači ljepite, ljepite u import token i to je to ako ste naveli pogrešnu adresu novčanika nažalost nećete moći dobiti tokene za sva ostala pitanja možete ih kontaktirati na info@cryptojunity.org ovaj video sam snimao na isti način se dodaju i drugi tokeni na BNB mreži i na Ether mreži Evo, nadam se da će nekom biti video od koristi. Pozdrav i slušamo se u sljedećem